što ja zvam naši prijatelji će pričati zašto ja ne mogu nijednu prati. To bi bilo. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Za početak ću pozvati Nikolinu Trojić, predsjednicu Županijske komore Dubrovnik, da pozdravi prisutne. Dobar dan svima dragi poduzetnici, lijepo vas pozdravljam u ime organizatora današnjeg webinara Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Dubrovnik i Centra za poduzetništvo Dubrovačko-neretvanske županije. U ovim trenucima koji su zadesili naše gospodarstvo nemilim događajima, zapravo cilj svih institucija je biti od pomoći vama poduzetnicima koji snosite najveći teret ove krize. U tom smislu odlučili smo se na zajedničko djelovanje i organizaciju webinara kako bismo vas što prije upoznali sa metodama dobivanja kredita, subvencioniranih kredita od države kao jedno od mjera vlade za pomoć očuvanju likvidnosti te radnih mjesta. Zahvaljujem ovom prilikom i gospođi Miri Krneti, to je Hrvatskoj banci za obnovu i razvoj, koja je brzo reagirala i čim su se stvorili uvjeti dogovorila s naše dvije institucije ovaj webinar kako bismo vas upoznali sa informacijama i da biste na vrijeme stigli reagirati i zatražiti vaše kredite. Evo, još jednom zahvaljujem, pozivam gospođu Miru da nastavi sa svojom prezentacijom, želim vam uspješan webinar, a isto tako još jednom napominjem i Gospodarska komora i Centar za poduzetništvo i dalje stoje vam na raspolaganju za sva vaša pitanja i potporu. Gospođa Mira, evo, preuzmite mikrofon. Hvala puno Nikolina, jer se čujemo. Dobar vam dan, lijep vam pozdrav svima. Hvala najljepša organizatorima na ovoj prilici da HBOR na malo neuobičajen način predstavi različite mjere potpore poduzetnicima kako bi se uspješnije nosili sa posljedicama pandemije. Naravno, zahvaljujem i još jednom i Gospodarskoj komori i Dubrovačkom centru na poduzetništvo na suradnji. Ovo je samo još jedan u nizu dobrih suradničkih projekata kojeg smo odradili i sa jednim i sa drugim partnerom. Današnja prezentacija nije duga, koncipirana je na način da poduzetnici dobiju uvid u sve, dakle danas raspoložive mjere potpore koje mogu koristiti
obzirom na obilježja svoga poslovanja, bilo da je riječ o moratorijima, odnosno odgodi otplate kredita, bilo da je riječ o kreditnim sredstvima za rješavanje likvidnosti, a bilo da je riječ o korištenju dakle, portfeljnih garancija za korištenje kredita kao još jednog instrumenta osiguranja. Dakle, prezentacija je relativno kratka. Ona sadrži pregled svih mogućih mjera koje ovog trenutka poduzetnicima stoje na raspolaganju. Posebno je obrazložen kreditni program COVID mjere za likvidnost kojeg HBOR već gotovo mjesec dana radi u suradnji s poslovnim bankama. Detaljnije je obrazložena također mogućnost korištenja polica osiguranja kao instrumenta osiguranja takvih zaduženja kod poslovnih banaka, a jedna druga mjera koja je namijenjena za financiranje turističkog sektora specificiranih djelatnosti, njena prezentacija će biti održana sutra. Naime, procijenilo se da bi u jednoj prezentaciji to bilo preveć opsežno, pa je u tom smislu onda predstavljanje podijeljeno u dva dijela. Sama prezentacija, kažem, je relativno kratka. Na kraju su kontakti i HBOR-a, dakle kolega u centrali u Zagrebu, i kontakti moji u područnom uredu, e-mail i telefon. Stavit ću vam na raspolaganje i mobitel, pa onda svima onima koji budu u prilici i budu imali potrebu, moguće je dakle da danas odgovorim na pitanja koja postavite ili da mi se javite mobitelom ili telefonom ili mailom u smislu korištenja ovih mjera o kojima ćemo danas govoriti. O samom HBOR-u ne bih posebno dužila i širila, osim činjenice dakle, da je HBOR vrlo brzo u okviru raspoloživih resursa osmislio kreditni program za likvidnost, popularno ga je nazvao COVID, i to je iz okvira ukupnih svojih kreditnih plasmana koje HBOR inače radi, a na način da postojeći kreditni plasmani, dakle svi naši kreditni programi do koje smo do 16.3. gradili i dalje su aktuelni. Ali ove mjere o kojima danas govorimo, one su aktuelne dakle unatrag nekakvih mjesec dana. Mjere koje stoje na raspolaganju poduzetnicima su dakle odgoda otplate glavnice kredita, naravno ako je riječ o HBOR-ovim kreditima i ukoliko je riječ o kreditima u izravnom plasmanu ili putem poslovne banke. Moguće je također da korisnici po istim takvim kreditima koriste i reprogram, pri čemu to što znači produženje roka otplate na način da pojedinačne zahtjeve dostavljaju HBOR-u i s HBOR-om pregovaraju kod izravnih kredita takvo reprogramiranje obveza. Ukoliko je riječ o HBOR-ovim kreditima plasiranim putem poslovnih banaka, to je potrebno kontaktirati pojedinačnu poslovnu banku i s njom dogovarati prolongate otplate takvih obaveza. Također su na raspolaganju i dva kreditna programa, jedan kojeg ćemo danas predstaviti, to su COVID mjere koje realiziramo u suradnji poslovnim bankama po modelu podjele rizika. Zatim obrtna sredstva za mala i srednja poduzeća u turističkom sektoru i HBOR je od Europske unije, dakle centralnih institucija EU, dobio suglasnost da svoja portfeljna osiguranja naplate kredita ugovori sa pojedinačnim bankama i da se takve garancije koriste kao instrumenti osiguranja u ovim kreditima o kojima je sada riječ i koji će biti kao proizvodi definirani u nastavku. Ono što HBOR ovog trenutka priprema još, to je poseban privremeni okvir za financiranje likvidnosti u prerađivačkoj industriji, ribarstvu i poljoprivredi. Načelno smo dobili suglasnost Europske komisije za pripremu takvog programa, ali on ovog trenutka nije operativan, biti će vrlo skoro. I imamo i još nekakve posebne privremene okvire za financiranje specifičnih djelatnosti ili pojedinih skupina poduzetnika u narednim razdobljima. Dakle,
samo sekundicu. Dakle, postojeće kreditne obveze se dakle financiraju ili kroz ovaj moratorij ili kroz odgodu otplate reprograme. Što se tiče uvjeta financiranja po programu COVID, dakle, to je kreditni program koji gradimo, kako je rečeno, u suradnji sa poslovnim bankama. Taj kreditni program, kažem, HBOR je učinio operativnim prije gotovo mjesec dana. Prihvatljivi korisnici po tom kreditnom programu su praktički sve pravne i fizičke osobe, odnosno poduzetnici u javnom i u privatnom sektoru, koji imaju potrebe za dodatnim sredstvima za likvidnost u uvjetima koji su otežani kao posljedice utjecaja ove pandemije koja je aktuelna. Ono što je potrebno pri korištenju ovih kreditnih linija, ove kreditne linije, potrebno je dakle dokazati kroz svoja financijska izvješća ili kroz podatke o svom poslovanju da je taj utjecaj pandemije nastupio u ovom razdoblju, dakle početka ove godine u prvom kvartalu. Sredstvima se može financirati tekuće poslovanje, dakle sve ono što je u sferi obrtnih sredstava, podmirenje svih kratkoročnih obveza prema dobavljačima po osnovi režijskih troškova. Iz ovih sredstava nije moguće financirati financijske obveze, bilo da je riječ o obvezama poslovnog subjekta prema vlasnicima u vidu pozajmica, nije moguće financirati niti dospjele obveze prema financijskim institucijama ili bilo kojim drugim, dakle, bankama ili leasing društvima. Dakle, to su neprihvatljive namjene ovih sredstava. Najniži iznos kredita utvrđen je na 100.000 eura, 100.000 kuna, a najviši iznos kredita nije ograničen, ali naravno ovisi o potrebama samog krajnjeg korisnika i naravno ovisi o mogućnostima dakle, suradnika u ovom procesu, financijskih institucija, HBOR-a i poslovne banke. Model podjele rizika znači da pola iznosa kredita HBOR financira iz svojih sredstava po kamati 2%, drugu polovicu iznosa kredita financira poslovna banka iz svojih sredstava i poduzetnik s poslovnom bankom dogovara uvjete financiranja. Dakle, onda u osnovi prosječna cijena takvih sredstava, odnosno kapitala, je ponderirana srednja vrijednost, dakle je po jednoj kamatnoj stopi i po drugoj kamatnoj stopi po polovice kredita. Rok otplate je do 3 godine, uključujući godinu počeka. HBOR je ostavio mogućnost da kredite koji prelaze vrijednost od 37 milijuna kuna ugovara i dogovara ne po modelu podjele rizika, nego izravno u suradnji HBOR i poduzetnik, pri čemu se napominje kako za ta zaduženja veća od 37 milijuna kuna HBOR mora pribaviti i odluku, suglasnost nadzornog odbora HBOR-a. Dodatne pogodnosti ovog kreditnog programa su dakle da se ne obračunavaju nikakve naknade i da je iskorištenje kredita do 6 mjeseci. Otplata se može definirati u jednakim mjesečnim, tromjesečnim ili polugodišnjim ratama. Po modelu podjele rizika, dakle 50% iznosa kredita je poslovne banke i poslovna banka je ta koja zaprima kreditni zahtjev, obrađuje kreditni zahtjev, donosi uvjetnu odluku o kreditu na svoju polovicu, pribavlja suglasnost HBOR-a na drugu polovicu kredita i u konačnici sa HBOR-om i sa klijentom dogovara krajnje instrumente osiguranja. Dakle, cijeli proces teče putem poslovne banke i poslovna banka dakle preuzima i dio poslova u ime i za račun HBOR-a, tako da klijent ima relativno ograničenu komunikaciju u smislu pojednostavljenja sa svojom bankom ili s bankom kojom dogovori ovu suradnju. Dakle, za one kredite koje poduzetnici žele realizirati, odnosno koje realiziraju u izravnom kontaktu, i zahtjev se podnosi izravno HBOR-u,
i obrada je HBOR-a, ugovaranje HBOR-a, kažem jedino takav kredit još mora donijeti, odluku o takvom kreditu, odnosno suglasnost mora donijeti nadzorni odbor HBOR-a. Dokumentacija koja se prilaže uz kreditni zahtjev koji je dostupan na web stranici HBOR-a i ima naznaku da je po modelu podjele rizika je uobičajena dokumentacija, dakle dokumentacija o klijentu koju najčešće vaše poslovne banke ili banke s kojima surađujete već ima. Ovdje često poduzetnici pitaju koja je to dokumentacija obzirom na prolongat obaveze da se financijska izvješća za 2019 dostavljaju do kraja 6. mjeseca. Uvijek je preporuka da osim završne dokumentacije završnog računa dostavi se još i bar bruto bilanca za 2019. na način da onda se može kreditna sposobnost utvrditi na temelju relevantnih financijskih izvješća. Dokumentacija samog ulaganja je sadržana u jednoj tablici koju ću vam malo poslije pokazati. Dakle, to je tablica projekcije prihoda i rashoda za razdoblje za koje se kredit uzima, dakle za ove naredne 3 godine, dakle 2020, 2021 i 2022. A što se tiče instrumenata osiguranja, poslovna banka dogovara sa krajnjim korisnikom na način da može se koristiti ono ranije spomenuto portfeljno osiguranje koje pokriva do 50%, odnosno 50% glavnice kredita. Kako izgleda ta dokumentacija na web stranici HBOR-a? Ovdje je samo kratko prikazan zahtjev za kredit po modelu podjele rizika, izjava o potporama koja se prilaže uz kreditni zahtjev i ova tablica prihoda i rashoda za razdoblje zaduženja koju popunjava krajnji korisnik na temelju svojih povijesnih podataka i na temelju projekcija i očekivanja svog poslovanja u razdoblju 2020-2023, pri čemu u samom tekstu tablice zanemarite ulaganja u dugotrajnu imovinu jer ih nema, nego se sve odnosi na ulaganja u kratkotrajnu imovinu, kako je već ranije specificirano, dakle obrtna sredstva, režijski troškovi, dobavljači, plaće zaposlenika i sl. Banke s kojima surađujemo u realizaciji ovog programa, ima ih 12, pobrojane su na web stranici HBOR-a i sve ove banke na razini svojih uprava znaju da surađuju s HBOR-om u realizaciji ovog kreditnog programa. Naime, ovo napominjem posebno radi toga jer u zadnje vrijeme ima jako puno upita vezanih uz kako bih rekla, nesklonost banaka da surađuju s HBOR-om i da ovu kreditnu liniju učine dostupnim krajnjem korisniku. U tom smislu mogu samo reći sljedeće, dakle, da je HBOR sklopio ugovore o poslovnoj suradnji sa ovim bankama, da su ti ugovori važeći, da je HBOR u poziciji da ne može ni jednoj od banaka reći da provodi takve ugovore, ali ni poslovne banke ne mogu reći da takav ugovor o poslovnoj suradnji s HBOR-om nemaju. I uputila bih poduzetnike na pojedinačne pregovore i razgovore vezane uz osiguranje ovih izvora financiranja ako smatraju da im takvi izvori financiranja odgovaraju i da će im biti jako potrebni u narednim vremenima da bi im olakšali ovu poprilično tešku gospodarsku situaciju. Drugi program ili drugi instrument ili druga mogućnost koja stoji poduzetnicima na raspolaganju je ovaj program osiguranja portfelja kredita za likvidnost u okviru mjera COVID-19, a namijenjena je izvoznicima. To su u stvari police osiguranja kredita koje poduzetnici po ovom kreditnom programu COVID uzimaju kod poslovnih banaka po ovom modelu podjele rizika. To znači da poslovne banke uključene u ovu suradnju, a za sada su 2 banke potpisale ovaj ugovor sa HBOR-om, ali mi očekujemo da će se pridružiti i druge banke, dakle mogu koristiti ovu policu osiguranja za onih svojih 50% plasmana iz vlastitih izvora. Prihvatljivost, koji su poduzetnici prihvatljivi po ovom portfeljnom osiguranju, možda najvažniji kriterij je da je riječ o izvoznicima, među kojima se ubrajaju i firme, odnosno hoteli i
poslovni subjekti koji posluju u turizmu, a koji su u prethodnoj godini ostvarili na minimalno 20% poslovnih prihoda od izvoznih aktivnosti, dakle na izvoznom tržištu ili od inokupaca. Ova se polica može koristiti samo za nova zaduženja, dakle ne mogu biti raniji krediti odobreni od strane banke krajnjem korisniku, ne mogu biti korisnici, dakle ne mogu se osigurati sa ovom policom. I ovo je namijenjeno malim i srednjim poduzetnicima, ali i velikim poduzetnicima, neovisno o visini kredita. Prihvatljive su za osiguranje i za korištenje ove police osiguranja sve djelatnosti izvoznika i poslovna banka sa HBOR-om sklapa sporazum o osiguranju i ovu policu, portfeljnu policu osiguranja koristi kao relevantan i odgovarajući vrlo vrijedan instrument osiguranja. Krediti dakle moraju biti za likvidnost, moraju biti novi krediti za likvidnost. To mogu biti pojedinačni krediti, mogu biti okviri ili mogu biti revolvinzi, dakle bez obzira što to banka ugovorila sa svojim klijentom, a za tog klijenta uzela ovo portfeljno jamstvo. Ove police dakle, imaju valutu u kunama i valutnu klauzulu za eure. Rokovi po ovoj polici, dakle, mogu se koristiti, ova polica se može koristiti kao instrument osiguranja za sve kredite ročnosti do 5 godina, dakle uključujući i ovaj kredit za likvidnost o kojem sam vam sad govorila, s počekom do godine dana. Krajnji korisnik korištenje ove police osiguranja kao instrumenta osiguranja plaća po premijskoj naknadi koja je definirana ovisno i o ročnosti za koliko se polica kao instrument osiguranja uzima i o tome je li je veličina poduzetnika malo i srednje poduzeće ili veliko poduzeće. Ovdje na slajdu je prikazano kako to izgleda i koje su to premijske naknade, pa ako malo bolje pogledate za mala i srednja poduzeća, najveći iznos premijske naknade za ročnost kredita od 5 godina, to bi onda bila 0,5% na izdanu garanciju na onoliko godina na koliko se garancija koristi. Dakle, ovaj instrument je instrument osiguranja i on dakle pomaže poslovnoj banci da umanji one svoje rizike vezane uz procjenu rizičnosti klijenta i da kombinira kamatnu stopu koju određuje takvom klijentu sa dobrim instrumentima osiguranja i pokrićem tih rizika. Banke koje su za sada s nama sklopile ugovor o suradnji na realizaciji i na korištenju ovog portfeljnog jamstva su dvije. Prošli tjedan je potpisan takav ugovor sa Erste i sa Hrvatskom poštanskom bankom. Mi smo ponudu dali mnogim bankama u Hrvatskoj, mi očekujemo njihov odaziv, tako da će nam ovo biti jako dobar instrument osiguranja za ove proizvode namijenjene pomoći gospodarstvu pod utjecajem pandemije, kao i za one proizvode koje ćemo razviti u budućnosti za financiranje likvidnosti. Naravno, kao i na kraju svih prezentacija HBOR-ovih, poduzetnici mogu koristiti mrežu područnih ureda. Od prošle godine imamo još ovaj jedan u Varaždinu. Raspoloživi smo, moje kolege i ja, za informacije i savjete i za naputke na koji način pripremiti dokumentaciju i da biste aplicirali za ove mjere i osigurali financiranje tekućeg poslovanja svojih poslovnih subjekata u ovim uvjetima. Na kraju su i mjere i kontakti koje možete koristiti, dakle ili kolega u Zagrebu na ovu mail adresu kreditiranje@habor.hr ili na mail adresu područnog ureda mkrneta@hbor.hr uz fiksni broj telefona koji u ovim vremenima je prebačen na mobilni. Možete koristiti i mobilni broj telefona, on je 098 239 987. Hvala vam na pažnji, nadam se prvo da nije bilo tehničkih problema jer ja za cijelo vrijeme trajanja ove prezentacije nisam vidjela svoju prezentaciju. Nadam se da ste me čuli i razumjeli i nadam se da ste spremni za postavljanje pitanja. Hvala vam najljepša.
slušaj, mislim sad moram još... Dobar dan. Ispričavamo se zbog tehničkih poteškoća. Sve materijale od gospođe Mire Krnete dobit ćete putem maila. Hvala.